Hajduk Veljko i Ravna Gora, igre Vranjskog polja i Bosanogradskog krajišta. Koreograf Goran Nikolić.
toga, jali grmi, jal se zemlja trese. Niti grmi, niti se zemlja trese, već pucaju opanci u kolu. Od radosti i lepote naše, što Bonarin festival maše. 23. po redu je prošao, zdravo bio i opet nam došao. Živjeli!